sada i na času smrti naše. Vjenac predsjednika Hrvatskog sabora. Vidjeli ste vjenac predsjednika Hrvatskog sabora. Vidite koliko ljudi ima. Bilo je polaganje vijenaca. Gospođa Petir trebala je biti u ime Hrvatskog sabora položiti vijenac. Nije došla i vijenac je i dalje tu sa strane na sramotu Hrvatske vlade i Hrvatskog sabora. A vidite, ovdje su svi vijenci, ali vijenca od Hrvatskog sabora nema. Vijenca od Hrvatskog sabora nema, on vam je tamo, tu dole u čošku crkve, jer gospođa Petir nije se udostojila doći, evo, na sramotu Hrvatskog sabora, na njezinu sramotu. Bila je ona i Račanova, bila je ona i Mesićeva, a sad je i Plenkovićeva i HDZ-ova. Mijenja kapute, kogod je na vlasti. Evo vidite. Evo. Vidite koliko ljudi ima, koliko ljudi se skupilo. A vijenac je tamo. Evo, idemo još jedan put. Da vidite gdje je vijenac. Slava Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, evo, na nebu okrunio. Predsjednik Hrvatskog sabora i dalje. Ovdje. Da je Pupovac tu negdje, ne bi se, sigurno ne bi se to dogodilo. Siska iz ove županije. Vidite, koja je Petirka.